Novo nebo, duhovni band koji je nastao 1983. godine. Povodom obilježavanja 30 godina grupe, odlučili smo se za izdavanje novog albuma Gospodin dolazi, koji je četvrti po redu. Na ovom albumu nalazi se 11 skladbi koji su festivalskog karaktera. Nastupili smo na tri velika festivala, Hosana Fest, Uskrs Fest i Frama Fest. Želimo istaći da smo na dva velika festivala, na Hosana Festu sa skladbom Poruka osvojili drugu nagradu, a na Frama Fest kao najperspektivniji band osvojili smo sa skladbom Sigurna obala. Naša poruka sa ovim albumom jeste Gospodin dolazi, on je put, život i istina i budimo svi zajedno prijatelji. Tema promocije albuma u stvari postoje dvije teme, dvije osnovne niti vodilje promocije albuma, a to su ljubav prema bližnjemu i ovo što nas je zadeslo, jel, proteklih pola godine, poplave ove nezgode, nesreće kod nas i u regiji. Možda na prvu ne djeluje da su povezane, međutim jesu. Gdje god je u pitanju patnja, tu je potrebna ljubav prema bližnjemu. Šta se dešava? Znači, sve manje više što se u svijetu zlog dešava je upravo radi nedostatka ljubavi jednih prema drugima. I najviše radi toga. I mržnja je u stvari nedostatak ljubavi. Najviše u tome. Koncipirali smo tako da bude nekako u dva dijela promocija. Prvi je onako malo, hajde recimo, mračniji, što mi rekli, ovaj. Drugi dio je taj veseliji. Happy, što je u stvari rješenje tog problema, jel, iz prvog dijela. Rješenje problema je ljubav. Iz ljubavi proizilazi i sreća. I osobna i kolektivna. Tako da je nekako sa te dvije cjeline smo htjeli da zaokružimo kompletan taj koncept i mislimo da je to i da će vam se svidjeti. Evo, došli smo do kraja naše balade i putovanja kroz promociju albuma, znači tri mjeseca napornog rada, uistinu napornog rada, mislim da se svaki trud isplatio. Po reakcijama ljudi mislimo da je promocija prošla uspješno, poslali smo poruku, nadamo se da je ona došla do što većeg broja ljudi. Evo, pa onda do idućeg projekta, vidimo se.